Hrvatski Crveni križ ima najbolje među najboljima, dakle humaniste po svom životnom opredjeljenju, ljude koji pomažu drugima jer znaju da u tome leži najveća ljudska sreća i zadovoljstvo. Međutim, naravno da je dobro i čestitam i gradonačelniku i svima koji su sudjelovali u ovom projektu da je Crveni križ u Velikoj Gorici dobio ovako jedan funkcionalan, lijep prostor, jer mislim da su zaslužili da rade u takvim uvjetima, da pomažu onima koji su potrebiti i da budu uvijek na usluzi zajednici onda kad zajednica treba njihovu pomoć. To se pokazalo i tijekom ove korona krize kad je više od 5600 i djelatnika i volontera Hrvatskog Crvenog križa kao dio sustava civilne zaštite pokazao zapravo svoju veličinu i bez njih puno, pogotovo starijih, nemoćnih ljudi ne bi bilo zbrinuto, ne bi im bila dostavljena hrana, druge potrepštine, da nema ovakvih ljudi. Ja im se na tome zahvaljujem i to daje i optimizam i nadu da je hrvatsko društvo, da su Hrvati uvijek bili i ostali humani.